Cvjećarstvo u Hrvatskoj razvija se u smjeru kojim se sve više traži kvaliteta, kako samog sadnog i aranžerskog materijala, tako i aranžmana koji se rade od rezanog cvijeća. Da bi sve skupa bilo što bolje, Srednja škola Arboretum Opeka iz Marčana pored Varaždina osmislila je projekt kojim se osposobljava nastavni kadar u srednjim školama, odnosno njihovim poljoprivrednim učilištima. Partneri u projektu kojeg financira Europska unija su i Srednje škole iz Petrinje i Bedekovčine. U Bedekovčini je održana radionica iz projekta Inovativni kurikulum cvjećara u skladu s europskim standardima kvalitete Flora Plus. Srednja škola Arboretum Opeka napisala jedan projekt za inovativni, za modernizaciju u stvari školskih kurikuluma. Odnosi se na zanimanje cvjećar. Taj projekt je financiran iz europskih fondova, socijalnog fonda i vrijedi otprilike 1.700.000 kuna. Cilj projekta je uvođenje inovativnih metoda za cvjećarsku praktičnu nastavu. Dobili smo rashladne vetrine sve tri škole u vrijednosti od 35.000 kuna. Također smo dobili komplete profesionalnog alata, jer bez alata nema zanata. Projekt se provodi od 20. svibnja 2015. i traje 12 mjeseci. Nositelj projekta je Srednja škola Arboretum Opeka iz Marčana pored Varaždina, a partnerske škole su Srednja škola Petrinja i Srednja škola Bedekovčina.